Strasti oko Eurosonga 2022. se ne stišavaju. Pobjedila je Ukrajina, koja je, realno govoreći, većinu glasova dobila zbog simpatija prema ukrajinskom narodu u čijoj zemlji bukti rat. Zanimljivu objavu nakon Eurosonga dao je Milan Lača Radulović, režiser i tekstopisac, sin slavnog autorskog dvojca Marine Tucaković i Fute Radulovića. On je na društvenim mrežama čestitao Konstrakti na dobrom plasmanu, Ukrajini na pobjedi, a autoru pobjedničke pjesme Što zna za pjesmu koju je komponovao njegov otac. Riječ je o pjesmi Soba za plakanje, koju izvodi Aca Lukas. Time je Lača sarkastično želio reći da pjesma Stefanija, kojom je Kaluš Band pobjedio na Eurosongu, neodoljivo podsjeća na pjesmu Soba za plakanje Ace Lukasa iz 1998. godine. U opisu ovog videa možete pronaći linkove za obje pjesme kako biste ih i uporedili. Javio se i Aca Lukas, koji je napisao: "Pobjedili smo, a da nismo ni otišli. Svi nas pokrali. Pjesma Soba za plakanje od prije 20 godina je pobjedila. Čestitamo." I zaista, pjesme imaju dodirnih elemenata, ali očigledno nedovoljnih da bi se pjesma ukrajinske grupe proglasila plagijatom. To je potvrdio i Lukasov menadžer Saša Mirković, koji je medijima potvrdio da neće biti nikakve tužbe u ovom slučaju.